Djeluje kao Putinov štakor stjeran u kut. To hrvatskom predsjedniku Zoranu Milanoviću mrtav hladan kaže ministar vanjskih poslova. Gordan Grlić Radman hitove izbacuje na dnevnoj bazi. Jučer ste u Direktu vidjeli njegov nadahnut govor sa sabora HDZ-a, makar što je stvarno htio reći o mudrosti, ludosti i hrabrosti, vjerojatno ne razumije ni on sam. I tako je ministar vanjskih poslova, o čijem su neželjenom poljupcu njemačkoj kolegici pisali i BBC i arapski mediji, još jednom u centru pažnje. Priča Ane Trcol. Osoba koja se odlikuje umješnošću u obavljanju delikatnih poslova i misija, oprezom, rezerviranošću i diskrecijom u izjavama, vješt, spretan i domišljat čovjek. To je prema hrvatskom općem leksikonu diplomat. Moramo biti hrabri, moramo biti mudri. Ne možemo biti hrabri, jer ako je hrabrost, može biti ludost. A mudrost nije dovoljno sjediti pod šljivom i misliti o filozofiji. Jer biti u sigurnoj zoni ne dobivaš ništa, ali gubiš puno. Prema tome, ujediniti hrabrost i mudrost. Treba ujediniti hrabrost i ludost, jasno. Nikako sjediti pod šljivom i razmišljati o filozofiji. Mi moramo biti hrabri i moramo biti mudri. Zapravo moramo biti budni, jer tko rano rani, taj se rano i ustaje i on je snažan. Snažne izjave danas Grlić Radman u Sarajevu imao su kreatoru vanjske politike Zoranu Milanoviću i njegovim savjetnicima. U širenju neistina ne mogu dežurati na tim lažima, tim neistinama i onda postaju sami sebi smiješni. Oni su djeluju kao Putinov onaj štakor koji je stjeran u kut, tako i oni djeluju. Pa takva izjava više govori o onom tko ju je izrekao negoli o onome koga je komentirao u toj izjavi. Ministar vanjskih poslova predstavlja Republiku Hrvatsku i trebao bi iznositi službena stajališta Hrvatske o međunarodnim odnosima. Sve je ovo najnovija epizoda ruskog špijuna koja je počela dosta sramežljivo. Njegovu kampanju očito isto i financiraju možda neki ruski izvori. Očito je, bez možda, da ni Zoran Milanović nije birao riječi, a njihove razmjerice nisu počele prošlog tjedna. Znači, mi sada ovdje, zbog njegovih izjava, moramo se crveniti opet. On je inače jedan rumeni seoski džilkoš, rumenige. Mi smo zapravo zatočenici. Sorry, ja sam hrvatski predsjednik. A on je ministar vanjskih poslova, diplomatski predstavnik zemlje u svijetu. Pa su o njemu izvještavali svjetski mediji kada je krajem prošle godine vrlo nespretno u obraz poljubio njemačku ministricu vanjskih poslova. Domaće pak medije više zanimala činjenica da je u imovinsku karticu zaboravio prijaviti više od 2 milijuna eura dobiti. Griješiti je ljudski, ali ovdje je važno istaknuti da sve što sam stekao, stekao sam na zakoniti način. Svi se sjećaju i posjete ruskog ministra vanjskih poslova. Otkrio sam tu jednu toplu dušu poetsku Sergeja, pa smo se malo čitali, ja sam čitao na ruskom poeziju. Što je htio reći, to je pitanje koje se često nameće nakon njegovih javnih nastupa. Za mene je, mislim, sve ono, znate, neko vrijeme, jer ja, znate ono, kako vrijeme prolazi, je li carpe diem, prema tome nema vrijeme prije, poslije i tako dalje, pravo vrijeme. Questions or the decorations, what I doing with this exclusive economic zone and so on. Gledati optimistično i gledati entuzijastično. Svatko tko javno nastupa, uključujući i političare, morao bi vladati elementima hrvatskog jezika, to znači poznavati pravopis i gramatiku i imati kakvu takvu predužbu o tome koje riječi i koje stilske figure jesu primjerene za javno iznošenje, a koje nisu. Pa ako ne o filozofiji, možda razmisliti o tome. Jer biti u sigurnoj zoni ne dobivaš ništa, ali gubiš puno. Prema tome, ujediniti hrabrost i mudrost.